Ovo je priča o mojim putovanjima. O putovanjima koja su se dogodila daleke 2002. i 2003. godine, u vrijeme kad sam smio uživati jednogodišnju stipendiju koju sam dobio od savjetodavnog tijela za kulturu vlade Kneževine Lichtenstein. Isto sam dobio za moj likovni rad. Putovao sam prvo u Njemačku, u Köln. Zatim sam bio u njemačkom Münchbergu, u Bavarskoj, a onda u francuskom Grenoblu. Bio sam i u Bugarskoj, u Sofiji i Plovdivu, a posjetio sam i poznati Rila samostan. Put me nanio naravno i u Zagreb i Berlin, no nekako ovdje ne nalazim tu dokumentaciju. Mislio sam da postoji, ali nisam ju našao. Na svim tim putovanjima mogao sam se osloniti na prijateljske odnose sa dragim ljudima koji su mi pomogli na licu i mjesta da se bolje snađem. Svaka čast, hvala svima skupa jako puno. Ovo je fenomenalno. Upravo sam našao dnevnik s putovanja. Dakle, na put u Köln sam krenuo 5. rujna 2002. Nazvao sam frenda i kolegu pjesnika Stana Lafleura. Rekao sam mu da dolazim za sat vremena na glavni kolodvor u Köln. Stan je rekao u to vrijeme će biti također tamo, jer upravo odlazi u Düsseldorf, gdje je sudjelovao na jednom pjesničkom takmičenju. To je bio dakle četvrtak, a Stan je mislio da se možemo naći tek u nedjelju na jednoj matineji u Literaturhausu u Kölnu. Jedna Marijana iz Slavonije, novinarka, je čekala prema dogovoru na glavnom kolodvoru kraj parfumerije Douglas. Ona je radila dakle u ono vrijeme u glavnom sjedištu WDR televizijske i radio kuće. Marijana je bila jako otvoren čovjek. Već nakon kratkog vremena kad smo se upoznali, činilo mi se da se znamo dugi niz godina. Svaka čast, prekrasan čovjek. Idućeg dana u petak 6. rujna 2002. sam ustao oko 9 sati. Krenuo sam s crnim ruksakom na leđima u grad da malo pronjuškam. U ruksaku sam imao jedan laptop. Ako se ne varam, ova je mlada harmonikašica bila jedna Ruskinja. A kad smo već kod harmonike, sjećam se, jednom sam napisao jednu pjesmu koju sam onda 1997. pročitao u ovom mini nacionalnom kazalištu u Lichtensteinu. Ista je pjesma bila i publicirana u zbirci pjesama koja nosi naziv Izvan sistema još uvijek, a koja je bila objavljena u prosincu 2021. Ovdje stihovi. Harmonikaš. Harmonikaš sa crnom harmonikom. Tonovi iz mješine kaplju
krv, harmonika, element jedne sasvim drugačije priče. U isto vrijeme bili su izbori u Njemačkoj. Video sam usput velike plakate i pozornice na kojima je trebal pričati Schröder, a ovdje su evo bile neke vrste protivnički kandidati. Bila je srijeda, 11. rujna. Kad sam oko 11:30 htio izaći van i otići u grad, nazvala me roditeljica djece mi. Nakon što sam saznal, telefonirajući s njom, da je s našom djecom sve u redu, kćerki u školi, a dječaku u maminom trbuhu, otišao sam van. Iza katedrale se nalazi Ludwig muzeum. Posjetio sam gospođu s inicijalima AB u direktorijatu muzeja i dobio dozvolu da snimam muzej iznutra sa video i fotokamerom. Bilo je to, čini mi se, 7. rujna. Otišao sam prvo u salu sa pop artom. Vidio naravno radove Andy Warhola, Jasper Jonesa, Robert Rauschenberga, fotografije Lee Friedlandera, video instalacije Bootleg Empire Douglasa Gordona i druge radove umjetnika Larry Bella, Sol Levita, Frank Castelle, Georgia Segala, John Wesleya, Richarda Hamiltona, John Chamberlaina i Roya Lichtensteina. Dalje sam našao prostor sa izložbom jednog umjetnika koji je bio rođen u Beču, a živo je paralelno u Kölnu i također Beču. Isti se umjetnik zove Thomas Stimm. Izlagao je radove pod radnim naslovom Drveća, Maslačci i jedna knjiga. Vidio sam još radove mnogih vrlo poznatih umjetnika, kao na primjer Alana Kaprova, Raymonda Heinza, Cezara, Jacques Villajala, Iva Kleina, Piera Manzonija, Krista, Nemjon Pajka, Roberta Filua, Dietera Rota i njegova Kada za Ludviga od iz godine 1969. Bili su tu naravno i radovi Picassa, Jean Tinguelyja, Armana, Max Ernsta, Marcel Duchampa i Hans Arpa. Također radovi Salvadora Dalija, njegova velika slika Kolodvor od Perpignana iz godine 1965. kao i radovi Kurt Schwittersa, Gastona Chessacka, Jean Dubuffeta, Eugen Leroya, Alberta Giacomettija, Francisa Picabia, René Magritte, Yves Tanguy, Sigmara Polka, Josefa Beuysa, Lucio Fontana, Hansa Hofmana. Evo, to je taj velike dimenzije rad Salvadora Dalija. U muzeju se također nalazila zbirka Haubrich i također izložba Jera Cottona, koja je trajala kao i izložba Thomasa Stimma od 18.5. do 29.9.2002. Radovi Cottona su bile velike dimenzije video instalacija u prostoru. Jako mi se sviđalo. Išao sam tražiti udrugu umjetnika koja je trebala biti stacionirana u Cecilienstrasse na broju 33. No, zgrada u kojoj se nalazila udruga
i Josef Haubrich Kunsthalle na Josef Haubrich Hofu broj 1 su trebali biti srušeni, tako su mi rekli. Na prozoru sam vidio jednu cedulju na kojoj je pisala nova adresa Hahnenstraße 6. To je bilo negdje u blizini. Poslije sam pokušao naći taj prostor. Posjetio sam Neumarkt sa aukcijskom kućom za umjetnost Lempertz, a poslije toga i muzej Käthe Kollwitz, koji se nalazi na 4. katu u Neumarkt pasažu. Respekt, ali u muzeju Käthe Kollwitz mi je bilo užasno. Osjećao sam se strgan, lovila me totalna depra. Duboko mi se zarezala u sjećanja radovi kao van s našim zatvorenim, naša djeca gladuju. Kao i Beč umire, spasite našu djecu ili pomozite Rusiji. Petak 6. rujna sam našao u jednoj brošuri nekoliko interesantnih adresa. U blizini se nalazio jedan izložbeni prostor za performans i instalacije i umjetnost akcije. Išao sam pravac Molkerei radionice u Moltkenstraße. U jednom dvorištu sam našao taj izložbeni prostor i popeo se po betonskim stepenicama. Vrata su bila otvorena. Kad sam ušao u prostor, iz jedne sobice je izašla jedna Japanka i prišla mi. Dala mi je list sa informacijama o izložbi. Jedva da je pričala engleski, a uopće ne njemački. Jedino kako smo se sporazumijevali bilo je smiješak. Smješkali smo se jedno drugome. Dosta dugo smo se smješkali. Iz informacija sam mogao doznati da je ova izložba bila u suradnji Japanskog kulturnog instituta i Ureda za kulturu od grada Kölna. Izložba je nosila naslov Grün Grund. Znači, ova izložba je bila organizirana od grupe Guron, a to je jedna umjetnička grupa organizirana 1993. u Japanu. Članovi grupe su ondašnji studenti umjetnosti. U Kölnu su izložili jednu podnu instalaciju sa 15 ploča koje su imale oblik kvadrata, kao i jedan 3x3 puta 2 metra veliki prostor u prostoru. U ponedjeljak 9. rujna 2002. sam se šetao promenadom sve do parka Skulptura u blizini mosta Zoološkog vrta. Snimao sam skulpture u parku. Kad sam išao natrag, jeo sam kod jednog Talijana u blizini glavnog kolodvora miješanu salatu. Poslije toga sam si dozvolio popiti čašu vina u restoranu Dalmacije. Šefica restorana dolazi iz Metkovića, a njezin muž je iz poluotoka Plješevica. Tako je to bilo tad, 2002. sa šeficama i šefovima restorana Dalmacija u Kölnu. A kako je to sada, ne zna se. Iz dnevnika kojeg sam pisao saznajem da se u utorak 10. rujna događalo sljedeće.
Oko 6 sati ujutro sam morao ići na WC. Marijana je sjedila pred njezinim računalom. Još nije spavala. Otišao sam spavat opet i probudio se u 10:30. Marijana je sjedila još uvijek pred računalom i radila. Čitao sam tekst kojeg je pisala za Večernji list. Pisala o meni. Morao sam nekoliko stvari korigirati. Pokazala mi je njezinu zbirku pjesama i priče za djecu koje je napisala pred dugo vremena u Hrvatskoj. U 2 sata popodne je išla konačno spavati. Petak 13. rujna. Vlak je krenuo iz Kölna u 10 sati. Morao sam presjesti u Würzburgu i Bambergu. Stigao konačno u 16 sati u Münchberg. Kolega Udo Rödel, kipar, me je čekao na željezničkom kolodvoru. Odvezli smo se u njegovu kuću gdje nas je čekala Sabina, Fauzijeva žena, sa njihovom kćerkom, zajedno sa Monikom, ženom od Uda. U Münchberg je došao i urednik za kulturu od dnevnih novina u Liechtensteinu, Liechtensteiner Volksblatt. Njegovo ime je Gerolf Hauser. Izvještavat će iz mjesta događaja o Fauzijevoj izložbi. To je taj isti Gerolf koji je bio u Bjelovaru kad smo izlagali Arno i ja u Gradskom muzeju. Bilo je to daleke 2001. godine. Na otvaranje Fauzijeve izložbe je došlo uistinu jako puno ljudi. To je možda dosta neobično za nekoga tko nije iz tog tamo područja. To je bio veliki kompliment za kolegu i frenda Fauzija. Ja sam koristio priliku pritom snimati ljude, pitati ih što misle i znaju o Kneževini Liechtenstein. Konačni video produkt sam pokazao na mojoj izložbi 2004. godine u Liechtensteinu. To je bio isto zanimljiv eksperimentalni pothvat. Idućeg jutra nakon otvaranja izložbe našao sam obitelj od Fauzija za stolom kako su doručkovali. Pitali su me da li idem možda s njima za Berlin. Tamo su izlagale dvije nam kolegice iz Liechtensteina. Imao sam dogovor u bavarskom dijelu koji se zove Allgäu. Tamo sam posjetio neke prijatelje, tako da sam odustao od putovanja u Berlin. Odvezao sam se poslije sa Udom i njegovom suprugom da malo razgledam gradić Münchberga. Usput sam sastao neke od ljudi koje sam upoznao prošle večeri na otvaranju izložbe. Travnja 2003. sam se odvezao do Grenobla. Ustao sam u 5 sati. Sa autobusom se odvezao prvo u švicarski Buks. Odande uzeo vlak prava Zürich koji je kretao u 7:15 sati. Na planu vožnje stajalo je da će vlak
stati još u Zürichu, u Ženevi, La Roche-sur-Foron i Annecyju. U Ženevi sam morao promijeniti čak željeznički kolodvor. Vlak za La Roche-sur-Foron je vozio u 13 sati 10 minuta iz željezničkog kolodvora Eaux-Vives. Od željezničkog kolodvora sam se vozio sa autobusom broj 27. U autobus je ušao jedan čovjek sa 2 djece. Sjeli su do mene. Otac one djece potječe iz Tunisa. Živio je već 40 godina u Švicarskoj. U srijedu, 16. travnja sam išao prošetati se malo u grad. Jako sam volio šetati se bez da znam kud ću stići po ulicama onog prekrasnog grada. Prvo sam bio u parku Ošu, a i tamo sam susreo neke ljude i radio opet kratke intervjue, kao na primjer sa jednom plavo-kosom Dentel za moj projekt Što znate o Kneževini Lichtenstein. Šetajući se tako bez cilja našao sam i muzej Grenoble. U muzeju je bila izložba Novi njemački objektivizam 20. stoljeća. Gledao sam prekrasne radove vodećih njemačkih umjetnika kao što su Otto Dix, Kurt Weinhold, Max Beckmann, Konrad, Felix Müller, Georg Grosch, Jean Mamin, Rudolf Schlichter, Franz Lenk, Franz Radziwiłł, Karl Hubuch und Reinhold Nägele, kao i Rudolf Dischinger i tako dalje. U muzeju sam vidio reljefe, konstrukcije i drugo od Bruna Munarija, Marcela Visa, Viktora Pasmorea, Henrika Stancievskog, Josta Baljeua, Ed Deckersa, Hermana de Vriesa, Guide Molinarija, Günthera Frutrunka, Adolfa Fleischmana, Roberta Müllera, Kenneth Martina, Max Billa i drugih. Necesitamos de todo. La madre ya no esté triste, la primavera volverá. La madre con la palabra libertad. Madre, yo quiero que no para cantarte esta canción. Madre, recuerda que fue por tu amor. 17. travnja sam ustao oko 6 sati, a u 11 sam krenuo prema izložbenom prostoru Kunstraum Tor. Prostor je bio tek otvoren od 12 sati. Zato sam ostao sjediti u obližnjem restoranu i čekao da ručam. Restoran se zvao La Station ili ti stanica.
Posluživao me šarmantan kelner. Pokušavao je pričati sa mnom na engleskom, a ja sam pokušavao pričati francuski. To je bilo dosta smiješno sve skupa. Često smo se zato smijali. U 12:30 sam opet krenuo u izložbeni prostor. Istog dana me nazvao Jacinto Arbeloš. To je suprug moje najmlađe šogorice. On mi je dao mogućnost da stanujem u Grenoblu. On je jedan biznismen i putovao je često, tako da je tjedan dana njegov stan u Grenoblu bio slobodan. On je bio u Parizu u to vrijeme, pa sam ja smio stanovati u njegovom stanu. Nazvao mi je i rekao je da će svratiti u Grenoble oko 8:30 na večer i da me poziva na večeru. Jako lijepa gesta opet od njega. Zbilja, Jacinto, hvala ti jako puno. Poslije večere i ugodnog razgovora sam otišao u centar grada i kupovao poklončiće. Posjetio sam i internet kafe. Nisam našao ništa posebno interesantnog. Ili da, friend mi Vjeslav Pjehotski se ispričao da ne može držati govor na jednoj od mojih idućih izložbi. Otišao sam natrag u stan, dotjerao se malo, popravio frizuru, pa onda opet izišao na ulice Grenoble. Tamo se održavao u to vrijeme ulični festival. Na svakom kutku nalazili se žongleri i muzičari. Bilo mi je super. 22. lipnja 2003. sam krenuo vlakom iz Zagreba prema Sofiji. Vlak je kretao iz Zagreba u 12 minuta poslije ponoći. Sjedio sam sam u kupeu vagona. Odjedanput se pojavila jedna starija gospođa koja je htjela svakako sjediti sa mnom u kupeu, jer u njezinom kupeu su se smjestila dva muškarca koja nisu pričala niti srpski, niti hrvatski, a to joj se nekako nije baš sviđalo. Oko 6:30 ujutro smo stigli u Beograd. To je bilo prvi puta da sam u Beogradu, odnosno Srbiji.
Prvi vlak koji je kretao iz Beograda za Sofiju nije kretao u 8 sati kako mi je rečeno u Zagrebu, nego tek u 11:53. Na glavnom željezničkom kolodvoru u Sofiji sam bio u 22 sata i 30 minuta. Tamo me je čekao Georgi Kolev, galerist galerije Le Cèdre, koji je organizirao izložbu, a na kojoj sam i ja sudjelovao sa svoja 3 rada. Radilo se o izložbi međunarodne grafike. S Georgijem sam otišao do njegovog stana, gdje smo jeli. Sa njegovom suprugom sam popio finu rakiju. Sjećam se, supruga mu je jako dobra kuharica. 23. lipnja, nakon što sam se ustao, otišao sam se prošetati u grad. Prvo posjetio internet kafe, a zatim i Georgija u Kulturpalastu. Georgij je već bio jako zaposlen sa postavljanjem eksponata. Poslije toga sam otišao u hrvatsko veleposlanstvo. Bilo mi je super upoznati različite ljude, njihove poslove, njihovu kulturu i nacionalnosti. U 17 sati je Georgij otišao u zračnu luku, tamo je čekao Japance. 25. lipnja smo Georgij i Masahiro Fukuda, japanski grafičar, imali sastanak sa doktorom Arafat Al-Naimom, jednim grafičarom iz Jordana i novinarom kulture koji je pisao za jedan elektronski časopis iz Australije. Ja, ik heb dan ook nog gedrukt, van was. 26. lipnja nas je Georgij odvezao do Plovdiva, drugom po veličini gradu Bugarske. Grad koji je, gledajući kulturno, jako značajan grad Bugarske. Na putu za Plovdiv zastali smo u samostanu Rila, koji je prekrasan i jedinstven kulturni spomenik. Jako sam uživao biti u njemu, snimajući te prekrasne zgrade iznutra i izvana. Nadam se da ću dobiti priliku barem još jedanput u životu posjetiti isti i snimiti sve to još jedanput. Stari dio grada Plovdiva je prekrasan, pitoreskan grad sa ulicama od kamena još iz rimskog vremena. Ulice u kojima je ispisana povijest. Prenoćili smo u staroj zgradi koja je isključivo zato tu da tamo borave umjetnici i kulturnjaci. Tamo se održavaju i različite manifestacije. Tamo stanuju inozemni umjetnici kad dođu u Plovdiv i rade zajedno sa domaćim kolegama.
27. lipnja sam ustao oko 8 sati, a oko 9 sati je došao Emil. Emil je jedan poznati umjetnik u Plovdivu. Zajedno smo išli posjetiti jednog drugog mu kolegu, grafičara, koji je vrhunski majstor svojeg posla. Majstor litografije i offset tiska. Poslije smo Emil i ja posjetili njegovu suprugu koja je radila na filmu za neke umjetnike. Zatim smo otišli na općinu gdje sam dobio od općine 200 leva ili ti 200 švicarskih franaka. O tome nisam ništa znao, nisam znao da ću dobiti tam nekakve novce. Svaka čast Georgiju za njegovu fantastičnu organizaciju. Da. Bravo. Čekaj, pa jeste sipali vrelo ulje? Ta ti je do jaja. Tridesetog lipnja sam tražio jednu mapu gdje bi stavio grafike. Našao sam ih bez nekog većeg problema. Zatim sam čekao Emila. Došao sam malim zakašnjenjem. Ali još je bilo dovoljno vremena da uhvatim autobus koji je krenuo za Sofiju u 14 sati. Kratko nakon 16 sati sam bio opet u Sofiji. Otišao sam od glavnog autobusnog kolodvora do stana. Oko 18 sati sam htio sastati Georgija u Palači kulture. Zakasnio sam malo pa sam uzeo taksi. Bio sam prvi gost u taksiju tog dana. Šofer se križao 3 puta, jer sam mu rekao da sam u stvari rođeni Hrvat. Na kraju sam mu dao nešto tringelda, a onda se još jedanput prekrižili. Mislim, koji dan prvi gost Hrvat, koji još ima novaca da ostavi kao tringeld. Ludnica živa.